Kupnja nove nekretnine veliki je izazov i svaka je pomoć dobrodošla. Zato smo mi tu da vas u svakom koraku pratimo. Tražimo dom. S vama će u ovoj epizodi biti dizajnerica interijera Karla Petric, arhitekt Matko Šimić, agenti za nekretnine Sonja Toš, Marko Grubišić i dizajnerica interijera Mirjana Mikulec. Dubrava i Zapruđe lokacije su koje obilazimo ovaj tjedan. Josip s djevojkom traži svoj prvi stan, no za potragu pred kamerama samo se on ohrabrio. Vodimo ga u Zapruđe i Dubravu. Ja sam Josip, iz Zagreba sam, imam 24 godine, živim u naselju Iver i radim kao konobar. Radim kao konobar već 4,5 godine, posao je izazovan, imamo svakakve situacije naravno, ali volim to što radim i mislim se nastaviti baviti time. Planiram postati barista, za to treba ići na neke tečajeve, ali nadam se da će to u narednih 6 mjeseci biti gotovo. Pa u slobodno vrijeme najčešće provodim sa zaručnicom, sa psom, u šetnjama, na kavama negdje, uživanje. Ja i Kristina volimo duže šetnje, volimo se baviti sportom nekim, u dvoje, jel? I volimo ići u kino, ne znam, na kavice i tako. Tražim stan za sebe i zaručnicu Kristinu, zajedno smo već 9 godina i kako je sad već prošlo duže vremena, vrijeme je da kupimo stan. Kristina puno radi pa se neće moći pridružiti u traženju stana, ali mi vjeruje pa vjeruje da ću donijeti dobru odluku. Tražimo stan sa 1 spavaćom sobom, da je dnevni boravak otvoren, da nije, to nam je sve jedno. Voljeli bi imati balkon. Stan bi tražio negdje na istoku Zagreba ili tamo negdje Novi Zagreb. Te lokacije nam se stvarno sviđaju, pa za te lokacije smo se i odlučili. Oglašavane cijene u Novom Zagrebu, koje dijelimo na istok i zapad, nešto su veće. Kada gledamo u cjelini, razlika je neznatna i cijena je 2200 do 2300 eura po kvadratu. Međutim, postoje kvartovi koji su zbog mikrolokacije kupcima privlačniji i oni drže nešto veću cijenu. Među njima su svakako Zapruđe i Središće i njihova oglašavana cijena približava se iznosu od 3000 eura po kvadratu. Prosječne cijene na istoku grada Zagreba vrlo su raznolike. Kada govorimo o Gornjoj Dubravi, riječ je o koji 2000 eura po kvadratu, dok je trenutna prosječna oglašavana cijena za Dolnju Dubravu 2200 eura po kvadratu. A budžet za stan nam je nekih 150 tisuća eura. Budžet od 150 tisuća eura za stan od 50 kvadrata je korektan i s obzirom da se dosta gradi i u Dubravi i u Novom Zagrebu, mislim da nećemo imati problema sa pronalaskom stana za Josipa. Agenti su već krenuli u potragu za zanimljivim stanovima. Dobro, nema problema. Evo čim ću imati više informacija, javim vam se, može? Hvala vam, djenja. Marko, imamo novog klijenta. Odlično. Radi se o Josipu i njegovoj zaručnici. Oni traže stan zajednički, naravno. Budžet im je do 150 tisuća eura. Ono što je dobro kod njih je da nisu striktno vezani za neki određeni kvart. Dakle, može ili Dubrava, Novi Zagreb, šta god. Ono što je njima bitno je da imaju odvojenu spavaču sobu. E sad, ja imam jedan stan koji bih htjela pokazati, mislim da će to baš biti ok za njih, nalazi se na aveniji Dubrava, ne znam da li ti imaš možda nešto slično. Sad kad si spomenula Novi Zagreb, imamo jedan novi na Zapruđu, 50 kvadrata, odvojena soba, vlasnik traži 148 što je u budžetu, ali čak mislim da bi se mogli dogovoriti za nešto niže. Potpuno je preuređen, treba ga samo stageat i to je to. Ma super, Marko. Ok, onda ćemo tako prenijeti Mirjani pa ćemo ići dalje. Odlično, dogovoreno. Sanjam da čujem koji novi projekt imaš ispred sebe. Da.
Evo, naš novi klijent je Josip, koji sa svojom zaručnicom traži zajednički stan. Dobro. Ono što je dobro kod njih je da nisu striktno vezani za određeni kvart, tako da možemo proširiti potragu i na Novi Zagreb i Dubravu, jer on tamo radi. Pa evo, mi smo pronašli dakle dva stana. A koliko veliki stanovi trebaju biti? Šta su rekli? Pa ono što je njima bitno je da je odvojena spavača soba. Okay. Tako da evo, mi smo išli u tom smjeru. Dakle, pronašli smo stan na aveniji Dubrava, to je ovaj stan. To je nekih 50-60 kvadrata, ali tako? 47 kvadrata, da. Ima odvojenu, ovaj zapravo ima dvije manje odvojene spavače sobe. Možda samo jedna digresija, može li molim to ova tapeta van? Pitaj vlasnika. Pitaću, možda dogovoreno. I drugi stan nam je ovaj, zapruđe. Mm-hmm. Ovo je okej, ovo je prazno, ovo možemo mi steđati, tamo ću ti poslati Karlu. Ovdje gdje je ovako zanimljiva tapeta, matka, da vidimo šta će reći. Može, dogovoreno. Ukratko, prvi prijedlog je stan u zapruđu koji ima dvije spavaće sobe, no nema željeni balkon. Cijena je na samoj granici zadanog budžeta. Drugi prijedlog je stan u Dubravi s dvijema spavaćim sobama i lođom. Stan ulazi u zadani budžet. Oba stana odgovaraju Josipovim zahtjevima i čak imaju sobu više. Za koji trenutak naši kolege otkriće svoje nove zadatke. Jedan od najzelenijih novozagrebačkih kvartova, naša je prva adresa. Stan se nalazi na prvom katu prepoznatljive limenke. Riječ je o 69 kvadratnih metara unutar kojih su smještene dvije prostrane spavaće sobe, kupaonica i dnevni prostor predviđen za kuhinju s blagovaonicom i boravkom. Orijentacija je istok zapad, a obje strane gledaju na zelenilo parkova. Cijena mu je 148 tisuća eura. Prostor mi se jako sviđa, prozračan je i ima dosta svjetla. Čak i postojeća garnitura mi je odlična, nisam sigurna hoću li je zadržati u kojem smjeru će ići moje uređenje, ali idem prvo izmjeriti prostor. Naši klijenti najbolje reagiraju kada im pokažemo uređeni dnevni boravak, pa ni ovdje nećemo napraviti iznimku. Istodobno, na drugom kraju grada, u Dubravi, matka čeka njegov zadatak. Vlasnici stana pristali su na mali makeover, no idemo ga prvo vidjeti. Vodimo vas u stan od 47 kvadrata, u zgradi izgrađenoj 2005. Dnevni boravak ima izlaz na lođu i povezan je s blagovaonicom i kuhinjom. Tu su i dvije spavaće sobe te kupaonica. Zadnja renovacija bila je 2019. Orijentiran je na jug. Njegova cijena je 142 tisuće eura. Drago mi je da su vlasnici pristali na uklanjanje tapete, tako da bi moj prvi korak mogao biti odabir boje za zidove. Osim staginga i bojanja, ovaj put bi se mogao pozabaviti i rasvjetom. Jedva čekamo vidjeti što će matko osmisliti. U stanu u zapruđu kutnu garnituru smjestit ćemo uz prozor i preko puta postaviti TV jedinicu. U Dubravi nam radijator definira mjesto na koje ćemo postaviti televizor. Novi blagovaonski set bit će na istoj poziciji kao i stari. A sad ideje treba provesti u djelo. Trebala bi mi polica za stan, ali mi je ovo malo prevelika. Imamo tu policu dostupnu i u manjoj dimenziji. Super, sviđa mi se, a možemo vidjeti detalje. Može. Naši kolaži mogu vam poslužiti kao inspiracija za uređenje vlastita doma. No ne zaboravite ipak dodati i nešto po svom izboru. Nakon odabranog namještaja i detalja, na red nam dolazi zelenilo, bez kojeg više ne možemo zamisliti ni jedan prostor.
Za stan u Zaprođu odabrala sam biljke koje traže više vlage i više svjetla. To su palma, fikus benjamin, fikus lirata. Treba ih zalijevati jednom u 10 dana. Za stan u Dubravi odabrala sam sansevieriju i zamiju. One traže manje svjetla i traže manje zalijevanja. Zalijevamo ih jednom mjesečno. U stanu koji pokazujemo još traju radovi, pa ćemo ga prvo očistiti. Sve treba pripremiti za unos namještaja. Ivane, garnitura ipak ide van, pa će trebati iznijeti i očistiti pod. Kad Karlo dođe, ćemo iznijeti garnituru. Odlično, pa ćemo onda proći i lokacije namještaja. Može, dogovoreno. Može. U interijeru korisne su iz više razloga. Uz to što su lijepa dekoracija, filtriraju i čiste zrak. Bravo, dečki. Ukratko, sofa ide na istu poziciju, blagovanski set pokraj, a nasuprot ćemo staviti TV komodu i regal. Ok, nema problema. Ovim prostorom dominiraju tamne nijanse, no pridružili smo im dekor drva i pleteni tepih i tako postigli toplinu kakvu boravak i treba imati. U Dubravi nas čeka malo više posla. U ovoj blagovaonici prvo ćemo maknuti tapetu s izraženim uzorkom. Sljedeći korak je bojenje blagovaonice, a osvježit ćemo i zid iza radijatora. Zastarjelu rasvjetu zamijenit ćemo novom. Odabrano zelenilo stiže na lokaciju. Riječ je o biljkama koje ne traže previše pažnje, pa su idealne za zaposlene i one pomalo zaboravljive klijente. E, super, dečki, vidim da ste sve unijeli. Evo, ako trebalo bi samo zamijeniti trosjed na ovu poziciju dok vam ova komoda ide tu. Dobro. Tepih će ići naravno po sredini i stolići idu uz kauč. Može. Sve jasno. Može. Sofa u upečatljivoj plavoj boji pravo je osvježenje u prostoru, a odlično se uklopila u skandinavski stil koji je Matko zamislio. Thank you.
Što se tiče kupovine stana, manje više imamo iste želje, pošto smo dugo zajedno već dobro funkcioniramo, pa nam je lako i odabrati ono što želimo. Kada siđete na tramvajskoj stanici Utrina, do stana okruženog zelenilom, treba će vam tek koja minuta hoda. Pozdrav Josipe. Pozdrav. Evo nas ispred zgrade u kojoj ću ti pokazat stan koji smo dogovorili. Ovoga, nisam baš upoznat s ovim dijelom grada, pa me zanima da li su u blizini dućani, kakva je situacija sa parkingom. Odlično. Zgrada je pozicionirana na super mikrolokaciji. U blizini zgrade su svi sadržaji potrebni za život. Dućani, dječji vrtić, škola, možda ti sad ne treba, ali uskoro hoće. A što se tiče parkinga, besplatan je i oko zgrade ga ima jako puno. Zapravo nema problema s parkingom. Dobro, to mi se sviđa, to mi je isto vrlo bitno. Vidim da ima dosta zelenila, to mi je isto drago. Da. Zgrada je locirana između dva parka, a par minuta hoda od zgrade je i bundek, što čini lokaciju odličnom. No, to je super. Ajmo onda sad pogledati stan. Može, idemo. Izvoli, Josipe. Hvala. Evo, možemo desno pogledati sobe. Može. Ovo nam je prva soba, malo je veća. Kako ti se čini? Pa dobro, sviđa mi se, ima dovoljno prostora, a ovaj ormar bi ostao, ne bi ostao. To je novi ormar, ugradbeni je i on ostaje sa stanom, tako je. Dobro, to je super, to mi se sviđa. Je. U pravilu ovdje samo još treba krevet, noćni ormarići i soba je gotova. Da, sviđa mi se, ima dosta prozora, pa ulazi dosta valjda dnevnog svjetla tu. Je, istina. Ovo je istok i zapravo cijelo jutro je svjetlo u sobi. No, to mi je odlično, to mi se sviđa. Možemo pogledati drugu sobu. Može, naravno. Evo nas u drugoj sobi. Znam da si htio jednu odvojenu, ali ovdje imamo dvije, što je dodatni plus. Ne bojim se da će prostor ostati neiskorišten, Kristina će sigurno imati ideju za njega. Siguran sam i ja, svaki kvadrat dobro dođe. Da, to svakako. Ajmo pogledati dalje stan. Može. Desno nam se nalazi kupaonica i ona je također potpuno renovirana. Sviđa mi se što je u neutralnoj nekoj boji, pa se može kombinirati svašta. Tako je, to je odlično. Kao što vidiš, nema vrata. To je ono o čemu smo pričali. Stan je u trenutnoj adaptaciji i vrata su naručena, međutim još nisu došla. Dok bi došlo do kupoprodaje, ona bi bila montirana. Odlično. Ajmo sad vidjeti središnji dio stana. Može. Dnevnu sobu nam je naša Karla uredila da bi ti mogao dobiti dojam bolji kako stan izgleda i što kažeš na njega. Pa meni se sviđa, ali o tome će Kristina odlučivati više. Ja sam više ovako za ove tehničke stvari, to me interesira. Vidim da ima klimu, sviđa mi se što je PVC stolarija, što neće biti puno radova još. Upravo to. Tu bi došla kuhinja. Tako je, prostor je zamišljen kao otvoren prostor i tu je predviđena kuhinja. Naravno da svako želi kuhinju kakvu on želi i onda je ostavljeno prazno da bi se novi kupac mogao prilagoditi. To je dobro, to mi se sviđa. Vidim da je laminat. Laminat su stavili zato jer su smatrali da ima bolje tehničke kvalitete. Ispod su ostavili drveni parket koji se zapravo može i promijeniti ako se želi. To je odlično, više smo fan parketa, pa zato. Da, postoji mogućnost. Mogli bi onda na kraju još jedanput proći osnovne informacije o stanu. Stan je dvosoban sa dnevnim boravkom u 69 kvadrata. Vlasnici za to traže 148.000 eura. Josipe, imaš još kakvih pitanja o samom stanu? Pa zanimaju me kako je sa izolacijom, kakve su režije ovdje. Po iskustvima stanara u Limenkama kažu da su režije niske, da je izolacija relativno dobra, pa onda same režije iznose od 600 do 700 kuna, ali to sve ovisi o potrošnji samog stanara. Dobro, to mi zvuči super. Nemam sad trenutno još nekih pitanja, imam vaš broj, a Kristina će sigurno imati dosta pitanja. Kao što si rekao, moj broj imaš i ti, Kristina, me uvijek možete nazvati sa bilo kojim dodatnim pitanjem. A ako i ona hoće pogledati stan ili ti još jedanput, sve ćemo dogovoriti. Odlično, super. Hvala ti, Marko, čućemo se. Hvala tebi. Pa dojmovi su dosta dobri, stan mi se stvarno sviđa, ta ekstra soba ono puno znači i Kristini će se to sigurno svidjeti. Bundek je blizu za šetnje s psom, za neki manji kao izlet, odlično. Jedini mali minus možda što fali možda par kvadrata u dnevnom boravku i to što nema balkon. Do drugog stana vrlo je lako doći. Samo siđite na stanici Čulinečka. Izvoli, Josipe. Hvala.
dok ti upijaš malo dojmove, ja ću ti reći par informacija vezano za stan. Dakle, stan ima 47 kvadrata, ima dvije spavače sobe, znam da si tražio jednu, ali evo uspjeli smo naći još jednu manju sobu, to ćemo poslije pogledati i prokomentirati. Stan se nalazi na prvom katu, inače zgrada ima sve skupa 4 kata. Centralno etažno je, parket je na podu, sva brojila su odvojena i sastoji se dakle od boravka, blagavaone, kuhinje, kupaone i kao što sam rekla dvije spavače sobe. I naravno ovdje je izlaz na balkon, to znam da ti isto bilo bitno, taj vanjski prostor. Sviđa mi se što je otvoren prostor, raspored mi se čak sviđa što je kuhinja tu, blagavonica ovdje, terasica mi je okej, samo mi malo možda što je na aveniji odmah zbog buke. Da, znam. S jedne strane je malo problem što je ta buka, ali s druge strane stvarno si super prometno povezan, jer je i tu i tramvajska stanica, a i sve ti je na domak ruke. Tako da sad je to ko šta voli, jel? Da, što se tiče parkinga, da li parking postoji kao zgrade? Ne, nema zgrada svoj vlastiti parking, ali je parking okolo zgrade, znači uvijek možeš naći mjesto. To nije problem, bar nam tako kažu. Ali ono što bi ti htjela napomenuti je da zgrada ima spremište za bicikle. Dobro, to mi odgovara. Možda bi mogu početi sa biciklom na posao. To je uvijek dobro. Bar za zdravlje. Što se tiče režija, kakve su režije ovdje? Što se tiče režija, one se kreću oko 100 eura mjesečno. I još samo da ti dam podatak da se pričuva plaća 75 kuna. Dobro, to mi je okej. Da li stan dolazi ovako namješten ili? Nažalost ne, mi smo ovo malo uredili za tvoj dolazak, ali ono što dolazi u stan je kuhinja i svi ugradbeni ormari. Prije nego što pogledamo ostatak stana, zanimala bi me cijena. Naravno, cijena je 142.000 eura. A da li je cijena fiksna? Pa uvijek možeš dati neku ponudu, pa ću ja proslijediti vlasniku i onda vidimo gdje smo. Bilo bi dobro, pošto bi trebalo još urediti stan, jasno. Pošto ne dolazi namješten. Da, razumijem. Ako se slažeš, predlažem da pogledamo sad ostatak stana. Može. Izvoli. Hvala. Kuhinja, kako ti se čini, dovoljno velika? Pa malo je manja nego što sam mislio, ali ima sve što treba, pa mislim da će biti okej. Dobro, super. Evo Josipe, ovo nam je veća spavača soba, kako ti se čini? Pa možda malo mala, ali sviđa mi se što ima svjetla. Što... Da, to ima stvarno, da. Ovaj ormar možda baš nije najsretnije rješenje za ovu sobu, ali uz bolji odabir namještaja onda bi sve stalo. Vjerovat ću ti na riječ. Idemo vidjeti dalje. Može. Što kažeš na kupaonu? Pa možda mi je malo pretamna, ali veličina mi odgovara. Za prvu ruku mislim da će poslužiti. Slažem se. To je manja soba, trenutni vlasnici je koriste kao dječju sobu, ali može poslužiti na primjer kao radna ili walk-in ormar. Da, stvarno je mala, sviđa mi se što ima isto svoj prozor. To da, da. A zanima me da li je možda ovaj zid moguće rušiti? To si dobro primijetio, da može se srušiti i na taj način možeš dobiti stvarno jednu veliku komotnu spavaču sobu. Dobro, to mi je odlično, to mi stvarno odgovara, mislim da će tako i biti. Eto, super, drago mi je. Ovako, imaš li nekih još dodatnih pitanja za mene? Pa za sad nemam, trebao bi popričati još sa Kristinom pa bi vas onda kontaktirala. Naravno, ja sam ovdje, stojim na raspolaganju, tako da slobodno se javim. Super, hvala. Ništa. Mislim da su se Josipu neke stvari svidjele više, neke manje. Teško je sada procijeniti. Vidjet ćemo kada dođe sa svojom zaručnicom, pa ćemo onda možda biti pametniji svi skupa, jer ipak su žene te koje imaju zadnju riječ. Stan mi se čini sasvim okej. Okay. Čak i ovo, kad bi rušili zid, dobili bi jednu prostranu spavaču sobu, što je odlično. Sam raspored stana mi odgovara. Balkon ima, što je odlično. Ali ovoga lokacija mi baš nije legla zbog buke. I dosta je prometno, ali morat ću još porazgovarati sa Kristinom pa bi onda odlučio. Josipa smo odveli na dvije adrese. U Zapruđu nas je dočekao stan koji će uskoro biti u cijelosti adaptiran, dok je onaj u Dubravi već spreman za nove vlasnike. Nakon konzultacija sa zaručnicom Kristinom, donio je odluku. Josipe, je li pala odluka? Pala je odluka, nećemo na kraju kupiti nijedan od ovih stanova koji ste nam pokazali. Stanovi se sviđaju,
i išli bi prema tom smjeru, ali lokacija ovog zadnjeg nam nije odgovarala, makar bi se fokusirali na istok Zagreba. Dobro, ok, meni je sad sve jasno, znam što tražite. Ako mi dođe nešto što bi vama odgovaralo, jasno, ja ću vam se javiti. Očekujemo vaš poziv. Može. Za kraj epizode vodimo vas na Jarun. Kod kupnje nekretnine najvažnije je prepoznati njen potencijal, baš kao kod ovog stana. Kada je riječ o uređenju, čak će i manje intervencije napraviti značajnu razliku. Pa bi tako primjerice nova sofa ili kutna garnitura s pridruženim stolićem i TV jedinicom ostavila potpuno drugi dojam. Ovakav stan idealan je i za one koji nisu skloni građevinskim radovima, jer bi uz samo nekoliko komada namještaja, zavjesama i tepihom ovaj stan mogao postati nečiji dom i snova. Boje u svakom prostoru rade najveće promjene. Toplu bazu ovoga stana umirit će duboki sivi tonovi, dok će je primjerice duboka nijansa plave razigrati. Sljedeća potraga vodi nas u šarmantni Samobor, gdje tražimo kuću ili stan za Ivanu i njezinu obitelj. U novoj epizodi čeka vas samoborska potraga za novim obiteljskim domom.